u industrijsko-obrtničkoj školi na Pulskom Vidikovcu, koja je i neformalni centar za svemirska istraživanja, obilježen je tjedan kozmonautike. A kada je riječ o svemiru, zahvaljujući inicijativi Astronomske udruge Vidulini, Hrvatska je odnedavno potpisnica važnog međunarodnog dokumenta. Radi se o UN-ovom ugovoru o svemiru koji je temeljni dokument UN-a kojim se definiraju prava i obveze država u svemiru i kojim je Hrvatska postala 113. potpisnica. Inicijativu za potpisivanje dokumenta prošle godine pokrenula Astronomska udruga Vidulini. Prošle godine smo zamolili predsjednika Republike Hrvatske, vladu, premijera i predsjednika Sabora, znači Sabor RH, da Hrvatska bude potpisnica ugovora o svemiru pri Ujedinjenim narodima. To se u međuvremenu, oni su svi prihvatili inicijativu, odradili su svaki dio svoj pravni ubiti dio cijelog tog posla i od 10. ožujka ove godine Republika Hrvatska je punopravna potpisnica ugovora o svemiru, znači sad smo pripadnici svemirskih nacija pri Ujedinjenim narodima i obavezali smo se i rekli smo svijetu da smo i mi tu u tom dijelu istraživanja svemira i da ćemo svemir koristiti u miroljubive svrhe na dobrobit cijelog čovječanstva. Astronomska udruga Vidulini početkom svibnja 2009. godine pokrenula je Istarski svemirski program, koji je bio prvi hrvatski svemirski program. I od tada je bilo zaista puno aktivnosti i u suradnji s Amerikancima i s Evropljanima i sa Rusima, tako da ono, zaista možemo reći da smo na neki način čak ostvarili snove, pa čak i malo više od njih u samom onom trenutku kad smo počeli razmišljati da je vrijeme da se neko time zaista i pozabavi. Tim Astronomske udruge Vidulini nakon 11 godina sudjelovanja u Google Lunar X Prize-u proglašeni su pobjednicima u finalu s još 4 tima najrazvijenijih država svijeta. Tjedan kozmonautike u školi protekao je u različitim aktivnostima, a poruka je: da nekako kažemo da su kozmonauti, astronauti, tankonauti samo ljudi, iako su svemirski letači, i da je svemir u biti pa i naš planet svima nama na dobrobit. I da bi bilo ok da budemo ljudi, kao što su naši kolege, pripadnici naše vrste, na kraju krajeva u svemiru, bez obzira iz koje države, iz koje zemlje potječu, da se nalaze u jednom miroljubivoj koegzistenciji i da surađuju jedni sa drugima. U industrijsko-obrtničkoj školi, koja je neformalno i centar za svemirska istraživanja, odakle je lansirana maketa satelita Histrion 304 Sputnik 65, učenici na praktičnoj nastavi izrađuju makete svemirskih elemenata. Dobiju znanje, iskustvo, ali u praksi, i da to što mi napravimo zajedno sa njima, znači ono, rezat neki metal, cijevi, varit, brusit, farbat, zaštitit od korozije, da se to na neki način pretvori u nekakvu trajnu stvar koja ostaje u školi i koju je lijepo vidjeti. I na taj način ovo što vidite iza mene je u biti atrij kojeg mi zovemo Ares Luna Poligon, znači mjesec Mars, odnosno Mars mjesec Poligon, u kojem se nalaze elementi tehničkih misija na druga nebeska tijela, orbiter, lander, raketa, rover i naravno površina tih drugih nebeskih tijela, tako da evo, uspjeli smo povezati zaista nastavu, praktičnu nastavu i nešto što ostaje i učenicima i školi, ono, da se mogu pohvaliti. I tu je jako interesantno da ih se poveže sa nekim realnim situacijama, da oni prvo s jedne strane nauče neke novine vezane za istraživanje svemira, za rakete, za uređaje koje su bili korišteni u tome, a s druge strane da oni kroz izradu, kroz radove tih konstrukcija nauče neke stvari iz struke. Od mjerenja, od zavarivanja, od obrade metala, od montaže. Tako da, s jedne strane im je bitno što imaju gotov proizvod, što u tome sudjeluju i što na kraju krajeva vide dijelove svoga rada. U Pulskoj industrijskoj obrtničkoj školi i Astronomskoj udruzi Vidulini poručili su da bez svemirskih tehnologija nema budućnosti, te vjeruju da će iz mnogih tehničkih škola u Hrvatskoj jednoga dana letjeti mali sateliti u svemir.